Hvala mom dobrom legi na očelama. Evo, spreman sam za ljeto. Obsession. A kad spomenem ljeto, evo, bio sam i na Kopiki, tamo je, danas je 1. svibanj, pa je malo gužva, evo, došao sam ovdje do kompe, pa mi kompa pobjegla. Šta reći, evo, recimo, ovih dana sam dobio čestitku od YouTube-a, sretan rođendan, rekao nije mi danas rođendan, ali onda se sjetim da je u stvari rođendan ovog YouTube kanala. Lijepo su oni to čestitali i onda sam se evo u ovom videu odlučio prisjetiti kako je to bilo u ovih proteklih 1000 dana. A šta možete očekivati u sljedećih 1000 dana? Pa evo, kao i ovih proteklih, recimo, pratit ću sport, zabavu, glazbu, sve ono nešto lijepo što se događa u gradu, poput recimo ove utrke. Evo, bio sam na svjetskom danu džeza, slušao 6 glazbenika, u stvari 6 grupa, u stvari 5 grupa i jednog glazbenika. Ovako je bilo na svjetskom danu džeza. Thank you.
Kompa se približava dijekom po kompa. Ne znam, ovo snimanje u Rikverc nisam još naučio nakon 1000 dana. Stvari možda i nije 1000, možda i više dana, ali svejedno nisam naučio snimanje u Rikverc. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u sljedećih bar još jedno 250 videa. A i vidimo se u sljedećem videu. Kompa.